vidjeti, hoće li se itko voljeti. Popili smo kavu, Ante, Stirko i ja. Pričali smo što nas čeka taj danas, što nas čeka idući dana, ovaj tjedan. Jedan od dana, na početku tjedna, kako je bilo ovih 8 godina, stotina. Obitelji Ćorušić, tužni skup. Okupljeni s tugom koja nas obavija, ali i dubokim poštovanjem dok se opraštamo od iznimnog čovjeka, profesora doktora Ante Ćorušića.